Pa evo, zamislili smo to na način da je u biti ovo jedinstvena prilika i prvi puta u Hrvatskoj da smo uspjeli okupiti sve verzije 4x4 modela marke Škoda na jednom mjestu. Znači, krenuvši od našeg, idemo reći, najmanjeg u ovom dijelu Karoka, pa prema Octaviji, pa je tu naši Kodiak i Superb, pa i Superb u kombi varijanti i naravno naš zadnji Enyaq i Enyaq Coupe. Dakle, to je po prvi puta da smo uspjeli okupiti sve modele marke Škoda koje imaju na verziju 4x4 i rekli smo, ajde, idemo napraviti jedan lijepi event, idemo pokazati našim kolegama, našim prijateljima, našim kupcima, vama, kolegama, novinarima, na koji način i kako to naša vozila rade i kako ona se pokazuje u raznim uvjetima vožnje. Udio prodaje modela 4x4 dalje nije velik u Hrvatskoj. Mi pričamo, kada pričamo o Škoda vozilima, o nekakvih otprilike 10%. Dakle, to je izuzetno još mala brojka ako usporedimo sa nekim europskim standardom. Iako naši ljudi vjeruju da imamo dvije strane, oni koji kažu 4x4 moram imati, da se vozim cijelo vrijeme po autocesti, do onih koji kažu, pa evo, nekada izađem van terena pa mi treba ponovo 4x4, do onih koji kažu, pa ne treba mi nikada 4x4. Tako da je bilo jako zanimljivo slušati komentare kolega, kažem i kupaca, koliko u biti su dobili da je dojam vožnje samih 4x4 modela puno stabilniji i koliko su se sigurnije osjećali u samim vozilima. Pa iskustva su tako da u biti su prvi puta sjeli poneki i u električna vozila. Još kada smo rekli da su električna vozila 4x4, to im je bilo, kako sad to elektrika, struja 4x4, pa smo objašnjavali da tu postoji u biti dva motora za prednju i stražnju osovinu, pa tu se bilo, joj, kako to radi, kako to, kakav je prenos snage, kako je prenos momenta, kako se to sve radi. Kada smo pokazali, objasnili, svi su bili ekstremno zadovoljni i u biti poneki su čak i prvi puta vozili 4x4 modela.